se susret s Marijom i otkrivanje onoga što nam Gospodin govori, na što nas potiče da učinimo. Danas, kada je gledano datumski blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Mala Gospa, u svetištu Majke Božje Bistričke slavimo i Dan Gospodnji, ispunjajući drevni zavjet zagrebačkih vjernika u zahvalnosti i molitvi da čujemo i srcem prihvatimo Isusove riječi koje jačaju pouzdanje i daruju novu snagu. Draga braćo i sestre, a što smo to upravo čuli i što bismo trebali činiti? Znamo da ponekad nije lako prepoznati što je Božja volja, a jednako tako ima životnih okolnosti u kojima teško prihvaćamo ono što nam Isus govori.